Papa Ivan Pavao II. Govori Hrvatima 1984. godine. Mladima s Hvara na općoj audijenciji Vatikan, Trg Svetoga Petra, 18. siječnja 1984. U mjesecu siječnju 1984. godine generalni vikar Hvarske biskupije Velečasni Joško Šantić dovodi u Rim na hodočašće 50 mladih sa Hvara. Na tjednom susretu 18. siječnja papa ih je pozdravio ovim riječima. Dragi mladi Hrvati, drago mi je pozdraviti mlade iz Hrvatske, sa otoka Hvara. Koji su došli u Rim u ovoj svetoj godini otkupljenja. Crkva polaže mnogo nade u vas, dragi moji mladi, a vi sa svoje strane ostanite uvijek vjerni Isusu i Mariji. Papa vas od srca sve blagoslivlje. Hvalim Isus i Marija. Vatikan, dvorana Pavla VI, 21. do 23. veljače 1984. Posljednjih mjeseci svete godine otkupljenja odvijale su se u Rimu najvažnije i najsvečanije manifestacije svete godine otkupljenja. Od 21. do 23. veljače održavale su se u Rimu proslave jubileja otkupljenja za svećenike iz cijeloga svijeta, među kojima su bili predstavnici svećenika iz Hrvatske i Slovenije. Hrvatske svećenike papa je u dva navrata pozdravio. Bilo je to najprije u dvorani Pavla VI. U Vatikanu na posebnoj audijenciji. Hvaljen Jezus i Marija, pozdravljam sve svećenike iz drage, uvijek vjerne Kristu, Hrvatske a Slovence. Sve vas blagoslivljam, a svećenjstvu i službi jednom Kristu. Potom dva dana kasnije, na zajedničkom slavlju u Bazilici Svetog Petra, prigodom svete mise, Sveti Otac je uputio hrvatskim svećenicima ove riječi. Od srca pozdravljam i sve svećenike Hrvate koji su prisustvovali ovom jubileju. Moliškim Hrvatima na posebnoj audijenciji. Vatikan, Trg Svetoga Petra, 7. travnja 1984. 7. travnja 1984. u okviru jubilarne godine došlo je u Rim veliko hodočašće vjernika iz talijanske biskupije Termolija, na čijem teritoriju žive molizanski Hrvati i koji su se također priključili ovome slavlju. Papa ih je pozdravio na starohrvatskom jeziku kojim oni i danas govore, a kojega su sačuvali i nakon 500 godina. Dragi moji molizanski Hrvati, 500 godišć naza vaše dida su dol u Molis. Su bižal s one bane mor. Za sačuvat našu religiju, naš Bog, našu blaženicu, naše svece, oš naš život. Vi ste
ostali vjerni vašoj religiji, oš vašoj staroj tradiciji. Ostanite vjerni svedni Bogu, crikvi, oš kulturi do vašoj stari dida. Vi mate ti dobro Bog, vaš crikvu, oš vašu blaženicu. Papa vas hoće čuda dobro, os blagoslivlje. Mladim Hrvatima na proslavi jubileja mladih svete godine otkupljenja Vatikan od 11. do 15. travnja 1984. Najveličanstvenije i najuspjelije slavlje svete godine otkupljenja bio je međunarodni jubilej mladih koji je održan u Rimu od 11. do 15. travnja 1984. godine. Zato je prigodu došlo u Rim iz cijeloga svijeta oko 250.000 mladih, među kojima je bilo i 500 mladih Hrvata. Tijekom slavlja, papa se 4 puta obratio mladim Hrvatima na hrvatskom jeziku. Prvi put je to bilo na početku samog jubileja, u srijedu 11. travnja navečer. Od srca pozdravljam sve mlade Hrvate koji su došli u Rim prigodom svete godine otkupljenja. Molim vas, pozdravite u moje ime sve mlade u Hrvatskoj. Valjen Isus i Marija. Drugi puta papa je pozdravio mlade Hrvate u subotu 14. travnja na središnjem susretu pred Bazilikom svetog Petra. Od srca pozdravljam sve hodočasnike iz Hrvatske koji su došli u Rim u ovoj svetoj godini otkupljenja. Preko vas papa pozdravlja i šalje svoj apostolski blagoslov svim katolicima u Hrvatskoj. Valjen Isus i Marija. Na samu cvjetnicu, 15. travnja, Sveti Otac je ponovno pozdravio mlade Hrvate na završetku svečane svete mise koju je služio na Trgu svetog Petra. Pozdravljam sve mlade Hrvate nazočne na Trgu svetoga Petra. Milosti i radosti jubileja mladih na kojem ste sudjelovali ponesite u svoju domovinu kao dar svim vašim sunarodnjacima. Mladim Hrvatima u posebnoj audijenciji Vatikan, Damasovo dvorište, 15. travnja 1984. Vrhunac slavlja svete godine otkupljenja za 500 mladih Hrvata bila je posebna audijencija kod Svetog Oca koju su imali zajedno s mladim Poljacima poslije podne na cvjetnicu u Damazovu dvorištu u Vatikanu. Papa se obratio najprije svojim mladim sunarodnjacima na poljskom i rekao im je da će govoriti najprije Hrvatima jer su oni od Poljaka po krštenju stariji 300 godina. I potom je počeo hrvatski. Bendje pohvalon Jezus Hristus. Hvaljen Isus i Marija. Pozvolite, drodzy bracia, księże kardynale, księża biskupi i wszyscy pielgrzymi z Polski, że naprzód
zwrócę się do naszych drogich pobratymców, Kroatów. Także i z tego powodu, że oni są od nas o 3 wieki starsi we wierze. Niedawno przeszliśmy 1000 lat, a oni dochodzą 1300 lat od swojego chrztu. Dragi moi mladi Chorwaci, i za kratkich pozdrawa, koje sam wam uputio ovih dana, još jednom od srca sve vas pozdravljam. Vas, koji ste imali sreću da dođete među hiljadama mladih iz cijeloga svijeta u ovaj vječni grad, prigodom svete godine otkupljenja i zajedno sa papom započnete sveti tjedan. Nikada nemojte zaboraviti ovaj dan. Isus je umro za nas, da mi možemo vječno živjeti s njime u nebu. Kada ovih dana, posebno zadnja 3 dana ovog tjedna, budete razmišljali o muci Isusovoj, mislima budite u Jeruzalemu, gdje je Isus trpio i umro za sve nas, za svakoga pojedinog od nas. Ne zaboravite, preko Velikog petka, to jest preko trpljenja, dolazi se do vječne sreće, do neba, to jest do uskrsa. Iz vaše vjere vi ćete črpsti razlog i snagu za život i ona će biti snaga vašeg dinamizma. Krist neka bude uvijek vaš prijatelj i vodija u vašem životu. U križevima koji će vas pratiti u životu, ne zaboravite na našu nebesku majku, koju Hrvati toliko cijene, blaženu djevicu Mariju. Ona je pratila uvijek Isusa, ona će i vas pratiti i pomagati, ako ju budete dostojno zazivali. Kao što sam jučer spomenuo u govoru svima mladima, sigurno se i vi pitate koje mjesto mladih u današnjem svijetu, koji s jedne strane čini se da isključuje mlade, a s druge pak strane svojim tehničkim i znanstvenim napretkom doveo je cijelo čovječanstvo pred veliku opasnost somu uništenja. Što vi možete učiniti u takvoj situaciji? Prvo, trebate biti
otvoreni dijalogu s odraslima i zajedno s njima nastojati uklanjati prijeteće opasnosti koje se nadvijaju nad čovječanstvom. Nadalje, vaša je uloga proročka. Vi trebate upozoravati i ukazivati na tolika zla današnjice koja sačinjavaju takozvanu kulturu smrti. To je vaše pravo i dužnost. Trebate cijeniti život odbijajući sve ono što se njemu protivi. Imate pravo i dužnost reagirati na tolike nepravde koje na koncu svoj korijen imaju u ljudskom srcu. Sve to međutim ne bi imalo smisla ako prije toga ne biste najprije u sebi nastojali otkriti i ukloniti bakcile kulture smrti. Svrstajte se među one koji ne dopuštaju da svoje tijelo snize na razinu predmeta. Poštujte svoje tijelo koje vam je dano kao dar. Ono je hram Duha Svetog. Vaša snaga stoji u Kristu, otkupitelju svijeta, zbog kojeg ste i došli u vječni grad Rim. Bitno je vjerovati u Krista, čovjeka i Boga, umrlog i uskrslog, u Isusa, otkupitelja i obnovitelja čovječanstva. Otvorite mu širom vrata svoje duše i svoga srca i prihvatite ga kao prijatelja i vodju na svome životnom putu. U njegovo ćete ime biti sposobni pripremiti vedriju sutrašnicu za vas i vašu braću. Stoji naposena vama, na vašem naraštaju, da njemu posvetite treće tisućljeće koje se već pomalja na ljudskom horizontu. Znam da ove godine crkva u Hrvata slavi velike jubileje, nacionalni euharistijski kongres, 300. obljetnicu Gospina svetišta Marije Bistrice i završetak proslava 13. stoljeća kršćanstva u Hrvata. U vašoj dugoj kršćanskoj povijesti imali ste divna svjedočanstva kršćanske vjere koje ne smijete zaboraviti jer su blago bogate vjerske baštine vašega naroda. Na koncu posebno pozdravljam skupinu katedralnih madrigalista iz Dubrovnika. Koji svojim trudom uljepšavaju službu Božju. Nastavite i dalje taj plemeniti rad kojemu želim mnogo uspjeha. Vama i svima vašim od srca podjeljujem svoj apostolski blagoslov. Ovom prigodom dubrovački katedralni madrigalisti pozdravili su Svetoga Oca pjesmom. Ekipa bila, moli, moli.
Uskrsna čestitka. Vatikan, Trg svetoga Petra, 22. travnja 1984. 22. travnja 1984. godine, Uskrs, završetak svete godine otkupljenja. Sveti Otac čestita Uskrs također i na hrvatskom jeziku. Od 44 jezika čestitka na hrvatskom bila je na 13. mjestu. Espressione croata, sretan Uskrs! Sudionicima simpozija o hrvatskom katoličkom laikatu u 20. stoljeću. Vatikan, Trg svetoga Petra, 16. svibnja 1984. U Rimu na Lateranskom sveučilištu održan je 12. i 13. svibnja 1984. simpozij o hrvatskom katoličkom laikatu u povodu proslave 60. obljetnice uvođenja katoličke akcije među Hrvatima, zašto je najviše bio zaslužan sluga Boži Ivan Merz. U srijedu 16. svibnja sudionici simpozija sudjelovali su na općoj audijenciji i papa ih je pozdravio ovim riječima. Srdačno pozdravljam sve sudionike simpozija o hrvatskom katoličkom laikatu u 20. stoljeću, što se ovih dana odražao u Rimu. Simpozij je pokazao veliko bogatstvo djelovanja hrvatskih laika u prvoj polovini našega stoljeća. Njihov primjer neka ohrabri današnje hrvatske katoličke laike da slijedeći končirsko učenje o laikatu otkriju svoje nezamjeljivo mjesto u crkvi kako bi svojim životom mogli dati svjedočanstvo za evanđeoske vrijednosti na rast crkvene zajednice i za opće dobro društva. Vama i hrvatskim katoličkim laicima u domovini i po svijetu od srca podjeljujem svoj apostolski blagoslov. Na ovome simpoziju sudjelovao je i dr. Slavko Šarić, učenik i nasljednik doktora Ivana Merza, kao profesora na nadbiskupskoj gimnaziji u Zagrebu. Na audijenciji je bio u prvom redu, pa je sa papom izmijenio nekoliko riječi o Ivanu Merzu. Čuvši za slugu Božjega, Sveti Otac je rekao, bio je to veliki čovjek. Hrvatskim svećenicima na općoj audijenciji. Vatikan, Trg svetoga Petra, 6. lipnja 1984. 6. lipnja 1984. godine na generalnoj audijenciji sudjelovala je skupina hrvatskih svećenika koji su u Rim došli proslaviti svoj svećenički jubilej. Papa ih je pozdravio na hrvatskom. Pozdravljam svećenike Hrvate koji su došli u ovaj vječni grad prigodom godišnjice svojeg svećeničkog redjenja. Predragi svećenici, ostanite vjerni vašem zvanju i ne zaboravite da spas mnogih duša ovisi o vama, o vašim molitvama i o vašem radu. Svima vama i vašim župljanima od srca podjeljujem svoj apostolski blagoslov. Hrvatskim radnicima u Švicarskoj. Lucern, 16. lipnja 1984.
Prilikom svoga putovanja u Švicarsku u lipnju 1984. godine Sveti otac Ivan Pavao II. Susreo se i s hrvatskim radnicima u Lucernu 16. lipnja i pozdravio ih ovim riječima. Od srca pozdravljam sve nazočne radnike Hrvate. Radnike Hrvate i njihove obitelji, želeći svima obilje Božjega blagoslova. Barjen Jezus i Marija. Mladima s Hvara na općoj audijenciji Vatikan, Trg Svetoga Petra, 4. srpnja 1984. Početkom srpnja 1984. godine Don Joško Šantić, generalni vikar Hvarske biskupije, ponovno je doveo u Rim 50 mladih u okviru priprema za nacionalni euharistijski kongres. Na generalnoj audijenciji 4. srpnja Sveti otac im je uputio pozdrav. Pozdravljam mlade Hrvate iz biskupije Hvar, koji su došli pod vodstvom generalnog vikara da proslave varšetak euharistijske godine koja se slavi u svim biskupijama u Hrvatskoj. Cijenite presvetu euharistiju, dragi moji mladi, Sveti Otac vama i svim vašim obiteljima podijeljuje svoj apostolski blagoslov. Hvaljen Isus i Marija. Mladima Subotičke biskupije na općoj audijenciji Vatikan, Trg Svetoga Petra, 25. srpnja 1984. Stotina mladih iz Subotičke biskupije, 50 Hrvata i 50 Mađara, hodočastili su koncem srpnja u Rim. Na generalnoj audijenciji u srijedu 25. srpnja Sveti Otac ih je pozdravio ovim riječima. Srdačno pozdravljam mlade Hrvate iz Subotičke biskupije. Ovogodišnji jubilej 13. stoljeća kršćanstva u vašem narodu neka vam bude poticaj za trajnu vjernost Isusu Kristu i njegovoj crkvi, vama i svima vašima udjeljujem svoj blagoslov. Papino prvo obraćanje sudionicima Nacionalnog euharistijskog kongresa putem Radio Vatikana, 5. rujna 1984. 5. rujna na tjednom susretu s hodočasnicima Sveti otac Ivan Pavao II. Govorio je na talijanskom jeziku bolesnicima o Mariji Bistrici i o Nacionalnom euharistijskom kongresu koji se je ondje pripremao. Gospode,
Uoči održavanja Hrvatskog nacionalnog euharistijskog kongresa, Sveti Otac je 8. rujna 1984. uputio preko Radio Vatikana svoju radio poruku cijeloj crkvi u Hrvata. Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre Hrvati, koji ste se zajedno sa subraćom iz ostalih narodnosti u Jugoslaviji i iz drugih zemalja sakupili kraj svetišta Majke Božje Bistričke na proslavi Hrvatskog nacionalnog euharistijskog kongresa, kao i svima onima koji u svojim kućama se osjećate živo ujedinjeni u ovoj vjerskoj proslavi. Već je među vama, kao moj posebni izaslanik, uzoriti gospodin kardinal Franz König, koji vam donosi moju poruku prigodom ovog značajnog sastanka. A sada još posebno želim da dodje do vas preko Radio Vatikana moj očinski i srdačan pozdrav kao potvrda mojeg duhovnog sjedinjenja s vama. Po zagovoru Nebeske Majke, na blagdan njezina rodjenja, molim gospodina da ovaj kongres, koji je kruma svih kongresa što su se održavali u pojedinim biskupijama kao znak priprave, donese vama i svima katolicima, Hrvatima, obilne plodove milosti i svakoga dobra. Izrazujem posebnu želju da na temelju vaše stare religiozne baštine, vaše svjedočanstvo kršćanskog života bude podržavano s jednom dubokom euharistijskom pobožnošću i da vaša odanost prema Isusu sakramentalno nazočnom u tajni euharistijske ljubavi bude izraženo u pravoj ljubavi prema svima ljudima, počevši od onih koji su vama blizu, u vašim obiteljima, na vašem radnom mjestu, u vašem crkvenim i civilnim zajednicama. U tom znaku podijeljujem od srca svima svoj apostolski blagoslov. Poruka Svetoga Oca Ivana Pavla II. Za Nacionalni euharistijski kongres NEK 1984. Marija Bistrica, 9. rujna 1984. Rujna 1984. u Hrvatskom Marijanskom svetištu Mariji Bistrici održalo se do sada najveće vjersko slavlje po broju sudionika, vjernika u povijesti hrvatskog naroda. Nacionalnim euharistijskim kongresom završavalo se 9-godišnje slavlje 13 stoljeća kršćanstva u Hrvata.
Preko 400.000 hrvatskih vjernika iz svih krajeva domovine i svijeta došlo je na ovu veličanstvenu proslavu na koju je trebao doći i sam Sveti Otac Ivan Pavao II, ali nije mogao doći zbog poznatih razloga. Preko svoga legata, bečkog kardinala Franca Keniga, koji je predvodio završna slavlja, papa je poslao svoju krasnu i veliku poruku crkvi u Hrvata, koja je bila pročitana na koncu svečane svete mise. Ovu papinu poruku donosimo ovdje u cijelosti. Časnom našem bratu Franji kardinalu Kuhariću, nadbiskupu Zagrebačkom i predsjedniku biskupske konferencije. S iskrenom radošću pridružujem se tebi i svim biskupima, svećenstvu, redovnicima i redovnicama i svim vjernicima prigodom trostrukog povijesnog slavlja što ga Katolička crkva u Hrvatskoj slavi ove godine u svetištu Marije Bistrice. Završetak višegodišnje proslave 13 stoljeća kršćanstva u vašem narodu 641. do 1941. Nacionalni euharistijski kongres crkve u Hrvata 8. i 9. rujna 1984. i 300. obljetnica na šašća čudotvornog kipa Majke Božje Bistričke. Draga braćo i sestre Hrvati, po ovoj poruci, što je povjeravamo svom posebnom izaslaniku, gospodinu kardinalu Francu Kenigu, danas sam u duhu s vama i istodobno gajim živu želju da u nedalekoj budućnosti dođem u to svetište, kada ću, odgovarajući na poziv što su mi ga upravili biskupi vaše biskupske konferencije i na uljudnu raspoloživost što su je pokazale državne vlasti, moći ispuniti željeni pastirski pohod Jugoslaviji. Prvo poglavlje. 13 stoljeća kršćanstva u hrvatskom narodu. Velika je to milost i razlog trajne zahvalnosti božanskoj providnosti koja je hrvatski narod, prvi od slavenskih naroda, izvela iz tmina poganstva i privela k svjetlu prave vjere. Ovaj vaš veliki jubilej trebao se proslaviti 1941. godine, ali zbog okolnosti tadašnjega vremena morao se odgoditi, pa ste ga slavili tijekom posljednjih 9 godina, počevši u Marijanskom svetištu Gospe od Otoka u Solinu godine 1976. Ova svečana očitovanja vjere nastavili ste potom u biskupiji kod Knina, godine 1978. te napose slavljem Branimirove godine, koju ste slavili godine 1979. Sa mnom ovdje u Rimu, na grobu Svetog Petra i u domovini u Ninu, spominjući se povijesnoga datuma kada je knez Branimir godine 879. neopozivo vezao narod i crkvu u Hrvata s Rimskom crkvom i Petrovom stolicom. Nadalje, u okviru ovih devetgodišnjih slavlja, proslavili ste godine 1981. u Bosni i Hercegovini 100. obljetnicu ponovne uspostave redovne katoličke crkvene uprave u onim krajevima. Ove pak godine časna Trebinjska biskupija u Hercegovini proslavila je tisućljeće svoga postojanja. To su bili značajni trenuci u proslavi vaše vjerske povijesti duge 13 stoljeća i bogate mnogim događajima, tragičnim i junačkim. Početkom 7. stoljeća vaši pređi, stigavši iz karpatskog područja Bijele Hrvatske, nedaleko od moga rodnog mjesta, dođoše u sadašnju vašu lijepu domovinu, stupivši u dodir s kršćanstvom, što se u onim krajevima već bilo duboko ukorijenilo još od apostolskih vremena. Zemlja natopljena krvlju solinskih, istarskih, sisačkih, srijemskih i tolikih drugih mučenika postala je domovinom vašega naroda. Primajući krštenje i ispovijedajući jedinu apostolsku rimokatoličku vjeru, Hrvati dođoše također u dodir sa zapadnom rimskom kulturom, te postadoše tako sastavnim dijelom kršćanskih naroda Europe, koja se upravo od tada oblikovala u duhovnu i kulturnu cjelinu, a imala je svoje korijenje upravo u kršćanskoj vjeri. Otkako je velike važnosti to bilo za vašu vjersku i kulturnu povijest, te za razvoj i očuvanje vaše samobitnosti kao naroda, istaknuli su već godine 1939. vaši biskupi u pastirskoj poslanici za pripravu jubilarnog slavlja evangelizacije. Spominjući vaše veze s Petrovom stolicom, oni pišu: to je bio događaj od presudne važnosti za Hrvate, jer su od tada s velikom spremnošću prihvaćali ono Kristovo evanđelje kako ga je Rim širio i naučavao. Katolička vjera prožela je nacionalni život Hrvata. Katolički list, Zagreb, 16.3.1939.
Stoga, nakon 13 stoljeća kršćanstva, koja su za vaše pradjede bila također i stoljeća teških borbi i žrtava za krst časni i slobodu zlatnu, uistinu je dostojno i pravedno uzdizati pjesmu hvale i zahvaljivanja Ocu Nebeskom, darovatelju svakoga dobra, te istodobno obnoviti zavjet vjernosti Kristu i njegovoj crkvi, slijedeći primjer svojih pređa kad primiše krštenje. U ovoj svečanoj zgodi podsjećam vas na riječi što sam vam ih uputio u svome pismu za Branimirovu godinu. Svojom ustrajnošću načinili ste svojevrstan savez s Kristom i crkvom. Ostati nam je u tome savezu, koliko god vremena tome bila protivna, onakvi kakvi bijaste od slavne one godine 879. takvi uvijek ostajte. U pastirskoj poslanici iz godine 1976. vaši su biskupi opširno prikazali značenje ovoga jubileja, istaknuvši vaš dug prema dragocjenoj i višestoljetnoj kršćanskoj baštini te obveze što odatle proizlaze za vašu budućnost. Razmatrajući u svjetlu Božje riječi o vašoj povijesti i o vašem poslanju u okviru Katoličke crkve i toga dijela čovječanstva gdje vas je providnost postavila, želio bih vam svratiti pozornost na neke važnije programatske točke. Obitelji vaših pređa odlikovale su se ljubavlju i velikodušnom otvorenošću prema životu, brojnim potomstvom, iako su živjele u težim i siromašnijim vremenima od sadašnjih, dok su danas također i u vašem narodu sve rijeđe obitelji s brojnom djecom. Ne dopustite da među vama prevlada sebičnost i kultura smrti. Zemlja pripada živima, a ne mrtvima ili nerođenima. I Boži blagoslov silazi na narode i obitelji koji velikodušno surađuju u njegovu naumu. Božja providnost postavila je vaš narod između zapada i istoka u dodir s različitim narodima i kulturama, i stoga s nekim zvanjem i poslanjem posredništva. U velikom katoličkom ekumenskom pokretu, što ga je potaknuo drugi Vatikanski opći sabor, koji je ohrabrio iskren i otvoren dijalog s braćom kršćanima drugih vjeroispovijesti, s vjernicima drugih nekršćanskih religija i sa samim nevjernicima, možete izvršiti posebno važnu ulogu. Živite u jednoj državi s više vjera, kao što je Jugoslavija, uz pravoslavne kršćane i protestante, uz muslimane i nevjernike. Kao katolici pozvani ste u potpunoj svijesti vašega vjerskog, kulturnog i nacionalnog identiteta živjeti životom uzajamnog poštovanja i razumijevanja, iskrenog prijateljstva, suradnje u općem dobru, ponašajući se u svemu sukladno s pravim evanđelskim duhom i prema uputama drugog Vatikanskog općeg sabora i vaših pastira. Tako ćete biti u istinu sinovi mira, sredstvo pomirenja, dostojni evanđelskog blaženstva. Crkva obraća posebnu pozornost prema mladima i njihovim problemima. U ovoj svečanoj prigodi obraćam se na poseban način vama mladi s velikim povjerenjem i ljubavlju. U Katoličkoj crkvi i u vašem narodu imate uzvišen zadatak u ovom posebnom trenutku vaše povijesti. Budite ponosni što pripadate časnoj crkvi, jednoj, svetoj, katoličkoj i apostolskoj, i narodu s povješću i kršćanskom baštinom, tako drevnom i plemenitom. Ne dajte se zavesti svjetonazorima što su u suprotnosti s onim od Krista, gospodara povijesti i svemira. Na vama leži odgovornost da prenesete budućim naraštajima baklju vjere što ste je od svojih pređa primili netaknutu i svjetleću. S vašim biskupima ponavljam vam. Polažem u vas velike nade za evanđelsku obnovu vašega naroda, čija budućnost zavisi mnogo od vas. Poseban plod ovih slavlja treba biti dublja svijest općeg poziva na svetost. U vašoj dugoj kršćanskoj povijesti imate divnih primjera svjedočanstva vjere vaših sunarodnjaka mučenika, svetaca, navjestitelja evanđelja, a najveći dio njih treba još otkriti i predložiti za nasljedovanje i čašćenje. Zaustavljajući se samo u ovom stoljeću, drago mi je spomenuti svetog Leopolda Mandića, herojskog služitelja pomirenja, kojega sam imao povlasticu i radost upisati u popis svetaca Sveopće crkve. Spominjem također revne i uzorne pastire i laike, koji su svojom svetošću i apostolskim zalaganjem ispisali najljepše stranice katoličkog pokreta u vašem narodu tijekom ovoga stoljeća. Njihov primjer i njihovo svjedočanstvo danas su posebno vrijedni.
Drugi Vatikanski opći sabor učiteljski je označio koju su ulogu pozvani vršiti u suvremenom društvu i njihovim mjesnim crkvama ne samo svećenici, redovnici i redovnice, nego također i laici. U jednom društvu koje je izloženo napastima raznovrsnog materijalizma, katolički je laik pozvan svjedočiti uzdignuta čela i dosljednim životom da nema spasenja ni u kome drugom osim u Isusu Kristu. I da ne možemo ići nikome drugom nego k njemu koji ima riječi života vječnoga. Drugo poglavlje. Ova jubilarna slavlja završavate Nacionalnim euharistijskim kongresom, na koji ste se pripravljali tijekom posljednje 4 godine. Izabrali ste najbolji način da okrunite proslavu ove obljetnice, svraćajući tako pozornost cijele zajednice vjernika na bitnu stvarnost naše vjere, presvetu Euharistiju. Ona u stvari sabire u sebi sve temeljne stvarnosti našega spasenja. Po Euharistiji se neprestano ponazočuje Kristovo spasensko djelovanje u svakom vremenu i naraštaju. I upravo jer euharistijska žrtva jest izvor i vrhunac svega kršćanskog života i jer je u njoj sadržano sve blago crkve, to jest sam Krist, naš vazam i živi kruh, crkva od svakog vjernika zahtijeva da sudjeluje u nedjeljnoj euharistiji. Vaši su vas biskupi posebno podsjetili na ovaj zahtjev u Ninu poznatim životnim programom. Hrvatska katolička obitelj dnevno moli i nedjeljom slavi misu. Vjerno opsluživanje kršćanske zapovjedi, sudjelovanja u svetoj misi u nedjelju i na blagdane, zajednička dnevna molitva u obitelji, obiteljski vjeronauk te uvjereno i odvažno pohađanje vjeronauka u župi treba biti neopoziva odluka za svakoga od vas i za svaku od vaših obitelji što ćete provoditi po završetku i u znaku ovih vaših slavlja. Neka za sve vas ovaj euharistijski kongres bude kako dolazište, tako i u isto vrijeme polazište. Hranite se ovom euharistijskom hranom, koja će vam pomoći da idete putovima svijeta uvijek ujedinjeni u vjeri Otaca, uvijek vjerni Bogu i njegovoj crkvi, uvijek djelatni u izgrađivanju Kraljevstva Božjega, smatrajući se povlaštenima ako Gospodin koji put pripusti da vaša vjera bude stavljena na tvrdu kušnju. Samo oni koji ustraju bit će dostojni sudjelovati u gozbi Jagančevoj. Ojačani u duhu, nastavite na ovoj vašoj blagoslovljenoj zemlji dijelo spasenja koje nam je povjerio Krist Gospodin. Treće poglavlje. Kao što ste svoja jubilejska slavlja započeli u Marijanskom svetištu Gospe od Otoka, tako ih sada uvijek pod bogorodičnim pogledom završavate u Mariji Bistrici, u svom nacionalnom Marijanskom svetištu, kraj čudotvornoga Gospina kipa. Taj drveni kip, što ga vaši pređi bijahu prisiljeni skrivati uslijed opasnosti od oskvrnuća i uništenja, predstavlja u određenom smislu svu patničku povijest vašega naroda tijekom 13 minulih stoljeća. I kao što je ovaj sveti lik tijekom 300 godina, od kako je pronađen, jačao vjeru vaših pređa, ulijevajući im nadu i hrabrost, tako neka i dalje nastavi hraniti vaš kršćanski život i promicati duhovno jedinstvo svih nas. Gdje je Marija, tu je i njezin sin. Nastavite stoga duhom vjere i pokore hodočastiti u brojna Marijina svetišta, velika i mala, razasuta širom vaše domovine, u Mariju Bistricu, na otoku Solinu, Trsat, Usinj, Barban, Gerovo, Vepric, Škrpjel, Olovo, Ramu, Konđilo, Široki Brijeg, Donje Hrasno, Tekije, Aljmaš, Voćin, Molve, Remete i tolika druga, što stoljećima svjedoče pobožnost vašega naroda prema Bogorodici Mariji, koju vaši pređi nazvaše advokata Croatia Fidelissima, najvjernija odvjetnica Hrvatske, natpis u Marijanskom svetištu u Remetama. U vjernosti Mariji naći ćete najsigurniju zaštitu za očuvanje i napredak vaše višestoljetne vjere. Moja misao i moj očinski blagoslov idu ovom prigodom i brojnim hrvatskim katolicima razasutim po raznim stranama svijeta. Ovaj jubilej pokrštenja naroda iz kojega potječu neka im bude izvor ohrabrenja za istinski kršćanski život i za hrabro svjedočenje vjere u raznim narodima gdje žive i rade, te neka im bude trajni poticaj da se sjećaju i djelotvorno ljube crkvu i domovinu. I na koncu, u ovoj svečanoj prigodi, šaljem svoj srdačni i blagoslovni pozdrav također svim katolicima drugih narodnosti koji su vam se bratski pridružili u ovome slavlju.
S ljubavlju se također sjećam i braće pravoslavnih kršćana, zatim vjernika drugih kršćanskih vjeroispovijesti, te muslimanskih vjernika koji žive u Jugoslaviji. Onima pak koji se priznaju nevjernicima, ali koji se iskreno prepoznaju u poštovanju dostojanstva ljudske osobe, htio bih reći. Braćo, ne bojte se onih koji vjeruju u Boga i žele ispovijedati i slobodno živjeti svoju vjeru. Crkva ne traži vlast i zemaljske povlastice, nego vječno spasenje ljudi. Neka ovo slavlje bude poticaj na iskreno i trajno pomirenje sve braće vjernika i nevjernika, u potpunom i uzajamnom poštovanju prava i svačega ljudskog dostojanstva. Tako ćete moći napredovati zajedno u općem dobru te u skladu i konstruktivnu miru. Draga braćo i sestre, budite vjerni Bogu i svetom Petru sve do smrti. Ove riječi, što ih je moj prethodnik papa Ivan VIII. Uputio 879. godine svećenstvu i svom hrvatskom puku, usvajam i ja danas. I ponavljam, podsjećajući vas također i na riječi vaših biskupa iz 1939. godine, da ste vi narod svetog Petra, pozvani stoga da kao apostolski prvak dadete posebno svjedočanstvo za Krista. U prisnom i sinovskom jedinstvu s Petrovim nasljednicima i vašim biskupima čuvajte ljubomorno ovu vašu dragocjenu i drevnu kršćansku baštinu, prenoseći je neoskvrnjenu i obogaćenu budućim naraštajima. Papa vas uistinu voli, ima u vas povjerenja, pozdravlja vas i od srca vas blagoslivlje. Dano u Vatikanu, dne 22. kolovoza, na spomendan Blažene Djevice Marije Kraljice, godine gospodnje 1984. a 6. našega pontifikata. Papa Ivan Pavao II.
Ova pjesma koju smo čuli bila je himna Nacionalnog euharistijskog kongresa koji se održao u Mariji Bistrici 1984. godine. Hrvatima u Kanadi prigodom apostolskoga putovanja, Toronto, 15. rujna 1984. U mjesecu rujnu 1984. godine Papa Ivan Pavao II. Pohodio je Kanadu. Na svečanoj svetoj misi koju je služio u Torontu 15. rujna pozdravio je i brojne Hrvate koji ondje žive. Pozdravljam moje drage Hrvate! Iskreno zahvaljujem za vaš topli i srdačan prijem i za vašu dobrodošlicu. Vaš pozdrav izražen Petrovom nasljedniku znak je vaše čvrste 13-stoljetne vjere, vjernosti Isusu Kristu i njegovoj crkvi. Vi ste tu vjernost naučili od vaših otaca i ja ne sumnjam da ćete i vi svoju djecu naučiti tu istu vjernost crkvi Isusa Krista. Kanada je drugačija nego vaša draga Hrvatska, ali crkva je jedna, te ista ovdje i tamo. Vaše jedinstvo s crkvom vi ćete pokazati vašim jedinstvom vješnim biskupom i svojom poslušnošću njemu, jer se jedino po zajedinstvu s vješnim biskupom ostvaruje i jedinstvo s crkvom Isusa Krista. Molim Boga da On blagoslovi vas, vaše obitelji, vaše župne zajednice i meni uvijek dragu Hrvatsku. Franjevačkim bogoslovima iz Makarske na općoj audijenciji Vatikan, Trg Svetoga Petra, 26. rujna 1984. Na generalnoj audijenciji u srijedu 26. rujna 1984. Sveti Otac je pozdravio franjevačke bogoslove iz Makarske, koji su kroz mjesec i pol dana hodočastili po Italiji obilazeći sveta mjesta franjevačkog reda. Hvaljen Isus i Marija, s velikom radošću pozdravljam grupu od 40 studenata teologa Franjevaca iz provincije Presvetoga Otkupitelja iz Makarske, Hrvatske, koji se nalaze na Laverni na tečaju duhovne obnove. Dragi moji studenti, sinovi svetoga Franje, slijedite duh vašega velikog oca, svetoga Franje, koji je iskreno ljubio i uvijek ostao vjeran svetoj crkvi rimokatoličkoj. Mladima iz Hrvatske katoličke misije u Berlinu na općoj audijenciji. Vatikan, Bazilika svetoga Petra, 31. listopada 1984. Skupina od 10 mladih iz Hrvatske katoličke misije iz Berlina, koji su na biblijskoj olimpijadi u Frankfurtu osvojili drugo i treće mjesto, hodočastili su u Rim. Na generalnoj audijenciji 31. listopada papa ih je pozdravio.
Hvaljen Isus i Marija, s radošću pozdravljam mlade i njihovog župnika, oca Duška, iz Hrvatske katoličke misije u Berlinu. Vi ste dobili kao nagradu za pobjedu na biblijskoj olimpijadi u Frankfurtu putovanje u Rim i posjet Svetom Ocu. Nastavite pohađanjem vjeronauka, to jest produbljivanjem vašega znanja vjere i iza ove vjeronaučne olimpijade, jer kako ćete moći biti pravi vjernici ako nećete dobro poznavati našu katoličku vjeru. Papa vama koji živite izvan drage Hrvatske, vašim roditeljima i braći od srca, podijeljuje svoj apostolski blagoslov. Hvalim Jezus i Marija. Na koncu audijencije, mladi Hrvati odjeveni u narodne nošnje i osobno su se pozdravili sa Svetim Ocem, a njihov voditelj, otac Duško Džimbek, rekao je Svetom Ocu: Hrvati vole papu, na što je papa odgovorio: Papa voli Hrvate. Hodočasnicima iz Zagrebačke župe Majke Božje Lurdske na općoj audijenciji. Vatikan, Trg Svetoga Petra, 28. studenoga 1984. 28. studenog 1984. na generalnoj audijenciji Sveti Otac pozdravlja skupinu hrvatskih hodočasnika iz župe Gospe Lurdske iz Zagreba. Hvaljen Isus i Marija, pozdravljam hodočasnike iz župe Majke Božje Lurdske iz Zagreba, koji su pod vodstvom oca Roka Tomića došli u Rim prigodom završetka nacionalnog euharistijskog kongresa u Mariji Bistrici u Hrvatskoj. Dobro sam obaviješten o tim proslavama i vrlo sam zadovoljan s njim. Ostanite uvijek, dragi Hrvati, vezani uz Majku Božju, zaštitnicu vaše župe, i preko nje Isusu nazočnom u presvetoj Eukaristiji. Papa od srca podijeljuje vama i vašim obiteljima svoj apostolski blagoslov. Božićna čestitka. Vatikan, 25. prosinca 1984. I ove godine papina čestitka na hrvatskom jeziku jest na 13. mjestu među više od 40 jezika na kojima je Sveti Otac zaželio sretan Božić. Dies presione Croata, sretan Božić, Isusovo porođenje.